Uskoro nam se bliži godina nova, zato slijedi pjesmica ova o sustavu kojem je najbitnija lova. Poslušajte ova slova. Ovaj Božić pao sam s krova, dok sam glumio djeda Božinovićnjaka, ipak ne letim ko sova, zemljica baš i nije bila laka. Al dok hvatam zraka, evo priča o manufakturi, dok još uživam u finoj puri, koja od božićnog ručka je ostala, priča o tvornici poklona ovako je nastala i ova pjesmica dio lektire postala. Baka Mraz Alemka radi najbolje kolače, svako dijete koji ih proba više ne plaće, ako hoćeš još, baka Mraz duplu dozu daće. Dok smišljam nove mjere, capak poklone slaže, vilenjak Vili meni pomaže, a gazda Plenki narodu laže, dok nam zli Krampus Zoki stalno odmaže. Njonjo pregledava dječja pisma, on možda je u saboru vječni, ali je i pizda. I cijela vlada i stože radi složno, nitko ne izda, osim šta izdamo narod, ali takva su vremena, uskoro je kataklizma. Najbitnije je da uspješno radi naša manufaktura i sve dok nas novčano Europska unija gura, bit će cijepljen svaki dečkić i svaka cura.